Ministarstvo gospodarstva, poduzetništva i obrta vam predstavlja projekt Sve na jednom mjestu, gdje se objedinjuju svi instrumenti koji olakšavaju pristup unutarnjem tržištu Europske unije. Portal www.cud.hr kao jedinstveni i prvi takav portal u Europskoj uniji virtualno objedinjuje te koordinira brojne EU kontaktne točke i alate u Republici Hrvatskoj. Centar unutarnjeg tržišta Europske unije www.cud.hr. Kontaktna točka za proizvode. Informacije o nacionalnim propisima za proizvode na unutarnjem tržištu koji nisu predmet usklađivanja sa zakonodavstvom Europske unije kada gospodarski subjekt želi svoj proizvod staviti na tržište u drugoj državi članici. TRIS. Obavješćivanje svih država članica o neharmoniziranim propisima za proizvode i elektroničke usluge koji se namjeravaju donijeti, a nacrti propisa prevode se na sve jezike država članica Europske unije. Solvit. Pomoć građanima ili poduzećima u rješavanju problema koje neispravnom primjenom zakonodavstva Europske unije uzrokuju javnopravna tijela država članica Europske unije, Islanda, Norveške i Lihtenštajna. Jedinstvena kontaktna točka za usluge odgovara na pitanja kako, gdje i uz koji trošak mogu pokrenuti posao, kako slobodno mogu pružati usluge na EU tržištu i brojna druga. Informacijski sustav unutarnjeg tržišta, IMI sustav, višejezični elektronički mrežni alat za administrativnu suradnju i brzu razmjenu informacija između nadležnih tijela javne uprave država ugovornica Europskog gospodarskog prostora i Europske komisije. E-poslovanje. Sve o e-računu, elektroničkim uslugama povjerenja, e-potpisu, e-pečatu, e-vremenskom žigu. Web shopovi, elektronička trgovina, informacije o najbrže rastućim i najprofitabilnijim oblikom trgovine, internet trgovini. Zaštita potrošača. Informacije za potrošače o njihovim pravima Ministarstvo gospodarstva, poduzetništva i obrta omogućuje putem brojnih alata, portala za potrošače, centralnog informacijskog sustava za zaštitu potrošača, jedinstvenog broja za savjetovanje potrošača 072 414 414, Europskog potrošačkog centra Hrvatska, registra Ne zovi, savjetovališta za građane. S ciljem približavanja projekta građanima, gospodarstvenicima, javnim upravama Republike Hrvatske obišli smo 5 gradova Lijepe naše. Mnogim zainteresiranima smo pružili korisne informacije o pravima u okviru unutarnjeg tržišta drugih država, članica Europske unije. Ministarstvo gospodarstva, poduzetništva i obrta svojim aktivnostima i projektima omogućuje svim građanima pristup informacijama o svojim pravima. Jednim klikom postajemo vaš tim za ulaz na unutarnje tržište Europske unije. Serijom javnih događanja Sve na jednom mjestu koje smo proteklih mjeseci organizirali u različitim gradovima diljem Hrvatske, željeli smo podsjetiti potrošače, podsjetiti građane na njihova prava i načine na koji ih mogu ostvariti
Isto tako željeli smo i poduzetnike podsjetiti na njihova prava na unutarnjem, na zajedničkom tržištu i što je jednako važno na načine na koje ta prava mogu ostvariti, a u kojima im pomaže Ministarstvo gospodarstva, poduzetništva i obrta. Iznimno nam je važan neposredan kontakt i sa građanima i sa poduzetnicima kako bismo im što jasnije i djelotvornije objasnili i pomogli razumjeti njihova prava na zajedničkom tržištu i njihova prava kao potrošača. Koristim stoga ovu priliku najaviti i našu sljedeću veliku aktivnost, a to je Tjedan zaštite potrošača koja će kulminirati obilježavanjem Svjetskog dana prava potrošača u ožujku.